Na sjednici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije prihvaćena inicijativa o smjeni poslanika SDP-a Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića s dužnosti člana kolegije ovog doma. To je prijedlog kluba poslanika SDS-a i PDP-a. Prijetnje i uvrede SDS-a mene neće zaustaviti. Jedna bivša SDS-ovka Biljana Plavšić je svojevremeno govorila i osuđena ratna zločinka da je čitav bošnjački narod nedorastao i kvaran materijal. Te kopije takve politike izgleda da i danas imamo.